Dobar dan svima. Evo sad samo nekoliko riječi o rebalansu proračuna Republike Hrvatske koji je, kao što znate, na plenarnoj raspravi sutra. Upravo je završila sjednica Odbora za financije. Ja ću možda reći samo nekoliko stvari koje zapravo obilježavaju ovaj rebalans. Dakle, ono što je zanimljivo je da na rashodnoj strani on faktički isti kao i prvi rebalans iz svibnja, znači to otprilike iznosi 185 milijardi kuna. Valja primijetiti, i to je danas također istaknuto, 3,5 milijarde kuna imamo zapravo više prihoda koji se financiraju iz općih, više rashoda, oprostite, koji se financiraju iz općih prihoda i to se tumači zapravo financiranjem ovog paketa vladinih mjera za suzbijanje učinaka inflacije cijena i rasta cijena energenata. Druga važna stvar koja obilježava ovaj rebalans je vrlo, vrlo značajno smanjenje pomoći, što će reći da sredstava iz Europske unije, a to znači i sredstava iz mehanizma za oporavak i otpornost i ono što je posebno bolno, sredstava iz Fonda za solidarnosti. Na svim stavkama gdje su trebale biti vršene ili izvršene sanacije oštećenja od potresa, na račun ili na teret sredstava Fonda solidarnosti, zamjećuje se značajni podbačaj u planovima i to naprosto svjedoči o tome koliko smo zapravo spori, koliko smo neefikasni u poslovima obnove, bez obzira da li se radi o zgradama javne namjene kao što su recimo zagrebačke bolnice koje su pod upravljanjem države ili se radi o stambenim zgradama bilo u gradu Zagrebu, bilo na primjer na Baniji. Posebno ističem Fond solidarnosti zato što je ovdje se ne radi o kašnjenju koje je, kako da kažem, dopustivo jer rok za korištenje Fonda solidarnosti 30. lipnja. Dakle, ono što učinimo s tim novcem na 30. lipnja učinili smo. I zato je ta stvar za nas posebno značajna i ja mislim da bi vrlo, vrlo važno spomenuti. Treća stvar koja nekako obilježava ovaj rebalans, to je opet nešto što je sve prisutno u svim ovim i proračunima i rebalansima, a to je Ministarstvo zdravstva ili naš zdravstveni sustav kao konstantni i najveći generator deficita državnog proračuna. Ja ću spomenuti samo jedan frapantan podatak. Mi ovim rebalansom sad ponovno dižemo transfer iz HZZO-a prema državnom proračunu sa 8,4 milijarde na 9,8, što je čak za 1/6 više. U ovih nepunih 2 godine, kad smo govorili o 2 proračuna i valjda 3 rebalansa, mi smo imali sve moguće brojke u rasponu od 8,2 do 10,3 i tako nešto, visine tog transfera, koje su se iz proračuna u proračun, iz rebalansa u rebalans, mijenjale potpuno hirovito, bez ikakvog plana, bez ikakve naznake nekog sustava, naprosto začepljujući jednu ruku čas ovdje, čas ondje, dakle sasvim je jasno i već iz ove brojke da mi ne možemo zapravo ozbiljnije govoriti o proračunu, a pogotovo ne o proračunu Ministarstva zdravstva bez ono stvarno ozbiljne, temeljite i strukturne reforme zdravstvenog sustava. Evo, toliko o ovim ključnim stvarima koje su